Na pola puta svojeg mandata poker HNS-ovih ministara analizira ostvareno. Ovo je prolazno vrijeme. Vlastitim uspjesima HNS-ovci smatraju postupak legalizacije bespravnih objekata, ulazak Hrvatske u EU te pozicioniranje zemlje kao energetskog čvorišta regije. Na taj način ćemo imati najjeftiniji mogući plin, najjeftiniju moguću električnu energiju. Iz pera HNS-ova ministra u javnu raspravu stiže strategija industrijskog razvoja zemlje, a planove imaju i ostali. Ta faza je analize, priprema iza nas, a ispred nas je provođenje industrijske strategije koja će biti vrlo, vrlo utjecajna na hrvatski GDP i gospodarstvo. I ono što je bitna zadaća, a to je da negdje do kraja iduće godine i državni prostorni plan kao temeljni dokument prostornog razvitka Republike Hrvatske ide u javnu raspravu. Revitalizacija starih, zapuštenih industrijskih dijelova grada. Ali ništa u vladi nitko ne radi sam. Traže zato HNS-ovci da koalicija definira 10 ključnih ciljeva koje će se odraditi do kraja mandata. Unatoč čestim nesuglasicama s SDP-om ostaju do kraja. Suradnja je odlična, koalicijske vlade su uvijek teže za članove vlade, ali su uvijek sigurnije i bolje za građane. Različito su koalicijski partneri gledali i na slučaj Perković, prva potpredsjednica vlade u primjenu europskog uhidbenog naloga, ne sumlja. I on će od 1. siječnja funkcionirati. Dalje je stvar zakona, sudova, procedura koje su definirane i u tim okvirima, a svakako ne u političkom nadmetanju, će se i taj od mnogih drugih problema rješavati. Zaključna ocjena za ostvareno ipak je izostala. Pa ja ne mogu sama sebi davati ocjenu, dakle to će dati i građani.